Odlična inicijativa. Mislim da će i sa poduzetničke i gospodarske strane doneti sve ono što očekujete kao privatna televizija, ali nešto što u svakom slučaju treba i taj prostor medijski na kvalitetan način omogućiti i otvoriti našim poljoprivrednicima. Sve one dobre stvari koje se dešavaju u poljoprivredi, a u ovom kraju u Zlatnoj dolini, u vašem prekrasnom gradu, vjerojatno ima dosta primjera, treba i pokazati. Ne samo da se govori o onome što je loše. Iako treba reći i normalno i naznačiti sve probleme da bi ih uspjeli nekako riješiti. Pa u svakom slučaju ja sam za tu inicijativu čuo, nažalost nisam bio u mogućnosti kad je bilo samo otvorenje, ali vrlo rado ću i ja osobno doći kad budem u ovome dijelu Lijepe naše, u svom susjedstvu doma skoro, kod vas na TV, ali u svakom slučaju podrška da. I naši stručni službi što bude trebalo, eventualno za bilo kakove odgovore, stručne odgovore, gostovanja nekih naših djelatnika, slobodno se javite samo na vrijeme pa smo tu.